Dragi gledatelji Hrvatske nogometne televizije, ljubitelji druge Hrvatske nogometne lige, evo vidite i sami gdje se nalazimo, na kultnom mjestu riječkog i hrvatskog nogometa na Kantridi, u društvu vrlo zanimljivog sugovornika za ovaj tjedan. S nama je gospodin Marinko Koljanin, dopredsjednik Hrvatskog nogometnog kluba Orient. Poštovanje gospodine Koljanin, evo, drago mi je da smo ovdje baš na Kantridi. Da. Recite mi, kao i svakog Riječanina, vi ste bili duboko involvirani u nogomet i kao vratar i kao kasnije funkcioner, djelatnik, pomoćni trener, trener. Imate svoju epizodu i svoj dio na Kantridi ovdje. Da, bio sam 3 godine direktor kluba u Rijeci. To je meni posebno lijepo razdoblje. Osvojili smo i 2 kupa i zaista me vežu prekrasne emocije. Ja volim Rijeku, ponikao sam u Orijentu, ali nema tu animoziteta, nego samo to su 2 glavna kultna riječka kluba. Upravo sam to htio pitati, što se tiče tog rivaliteta, evo, kod vas na vašem primjeru tu nema animoziteta, je li ga ikada bilo ili je to uvijek bilo ovako, ajmo reći, prijateljski odnos? Pa zadnjih godina gdje je Orijent dosta nisko bio, naravno da je to nestajalo, međutim, povijest je takva da je 70. godina su bili oboje u istoj ligi i tada je bio veliki rivalitet, čak jedna utakmica prekinuta kad su bili blizu sportski. Međutim, Orijent je nešto posebno, Orijent je jedna sušačka priča, sinonim sušaka, onog dijela Rijeke koje je granica dijelila od Italije. I to je Orijent i danas ostao jedan simbol sušaka i hrvatskog kluba. I tako da ima jednu nezapamćenu i neviđenu, ja bih rekao, s obzirom da nije vrhunski, nije onaj osvajač prvak Hrvatske, da ima jednu veliku masu i armiju navijača, odnosno simpatizera isto tako, što je još važnije. Kakve vas emocije prođu sada kada ste na Kantridi, pomalo i u derutnom stanju, otvorena je tema i vruće je pitanje što će biti sa njom, vaš stav? Pa šteta je da nije došlo do, prvo mi je žao da je Rijeka otišla, ali takav je život, često klubovi odlaze, pa Arsenal je napustio svoj legendarni stadion, klubovi odlaze na druga mjesta, međutim Kantrida je stvarno kultni stadion, navijači ga vole i danas, vidimo i ove akcije koje poduzimaju. Šteta, financijski grad Rijeka to ne može, očito nekada je možda i mogao, pa nije financirati. A klub Rijeka ovog trenutka vidim da je orijentacija prema Rujevici. Ako se nađe investitor, ja bih volio i kao svi Riječani da se to na Kantridi dogodi, da se napravi novi stadion. Ali nisam optimista, moram priznati. Vi ste kao mladi vratar, kao stipendist bili prepoznati u Orijentu i stigli ste na Kantridu. Kako pamtite te dane? Ma dobro, na Kantridu sam bio kao direktor kluba, ali to je početak moje karijere u jednoj odličnoj generaciji Orijenta gdje smo ulazili u četvrtfinale Jugoslavenskog kupa sa sve igračima iz prve lige. Gračan je igrao 3 godine tada za nas i mnogi prvoligaš Tičić, Matrljan, mnogi prvoligaški igrači. To je Orijent imao jednu divnu tada generaciju. Kasnije sam otišao u Zagreb i još u 7 država sam živio i radio. Da, naravno zadržat ćemo se najviše oko Austrije, vezano uz boravak u Austriji, rad u stručnom stožeru Ota Barića i dane u kasino Salzburgu. Evo, istaknuli ste malo prije u razgovoru jednu zanimljivu činjenicu. U finalu Kupa UEFA 1994. Kasino Salzburg, danas Red Bull Salzburg, igra protiv Intera iz Milana, vi ste na klupi kasino Salzburga. Da, Oto Barić je bio isključen, 6 puta mislim na igranje dobio i zadnjih 6 sam ja sjedio na klupi, bio je Slavko Kovačić, isto asistent. I zaista je to bilo jedno fantastično iskustvo. Inače, Salzburg je nevjerojatna priča koja dokazuje da se i bez novaca može, a to je Oto Barić napravio. Znači, ja sam došao 86. u Salzburg u drugoj ligi. Doživio sam da uđemo u prvu ligu kao igrač i ušli smo u prvu ligu 90. I nakon 94. smo ušli u finale Kupa UEFA sa vrlo malim, minimalnim novcem. I to je bila jedna priča i bajka. Ja sam 10 godina ostao u tom klubu. I na to vrijeme sam ponosan i danas. Da, finale Kupa UEFA, kakav je osjećaj? Evo, znam da je to nama malo sad i nama je to dosta ovako daleko i teško nam je zamisliti kako ste se vi osjećali. Pa cijeli taj put je bio fantastičan. Mi smo eliminirali Sporting Lisabon sa Bob Robsonom, a pomoćnik mu je bio izvjesni Mourinho. Jose Mourinho. Da, koji tada nismo znali ko će on biti. Kasnije smo dukli Karlsruhe sa Oliverom Kahnom i Slavenom Bilićem. Frankfurta smo tukli, igrali smo u Beču pred 50.000 ljudi na prateru, tako da je to nama postala normalna stvar. Nevjerojatna je bila euforija i nikada više nije ponovljena u Austriji da je jedan klub iz Salzburga, iz malog grada, može napuniti. To je kao da Rijeka sad napuni Maksimir. Teško bi mogla da bude domaćin na Maksimiru. Tako smo mi uspjeli iz Salzburga preseliti na prateru u Beč i pred 50.000 ljudi. A finale je bilo tako i tako, 80.000 ljudi, 10.000 iz Salzburga.
lijepa vremena i lijepa iskustva. Zanimljiva je vaša epizoda u Fenerbahčeu, gdje ste proveli nekoliko godina. Kako ocjenjujete tu razinu fanatizma, možda neka zanimljiva epizoda? Pa dobra je riječ fanatizam, to je nemjerljivo sa bilo čime što sam doživio. To je 20 milijuna navijača, to je klub za koji se plače. To je moglo bi mnogo anegdota. Sad mi je pala na pamet jedna, kad smo na aerodromu zadnje kolo izgubili, pa su navijači išli prema nama i počeli tresti autobus. Onda smo tri dana, zadnje kolo, kad smo nismo osvojili kup prvenstvo Turske za jedan bod, navijači su nas, onda tri dana je bilo opkoljen stadion. Ili recimo sad sam se sjetio Trabzonu, tada je igrao Vugrinec i Mrmić, su bili u Trabzonu. Tamo smo došli na stadion, prazan stadion, i mi uđemo mrak, kad najednom upale stadion i cijeli stadion zviždi, oni su već bili na stadionu. I na toj utakmici su bacili kamen, pogodili Ota Barića i prekinuta utakmica. Naravno, mi smo napustili teren, ali smo mi kažnjeni 3-0. Izvrsna je isto anegdota, dođemo protiv Bešiktaša, poslije utakmice 2-2 smo igrali, navijači nezadovoljni i oni dođu pred autobus i zovu igrača da se tuku i oni uredno izlaze van, Rüştü je bio u Barceloni, ako se sjećate, isto sjajan. Rüştü Rečber. Rečber, da, da. I svi igrači idu van i idu se s njima tući ili svađat. I meni, ja kažem Okoči, Đeđe Okoča je bio fantastičan naš igrač godinu dana, ja kažem, ne ideš ti. A on kaže, pa vidiš kakvi su, ne idem ja. Uglavnom, tko je na kraju izvukao deblji kraj? Ma na kraju nije bila tušnjava, ali to je bilo teških riječi. I tako, to je Kleti. Temperament, to je jednostavno religija, rekao bi, usporediva možda i u Hrvatskoj sa Hajdukom, gdje su navijači zaista sjajno privrženi, ali tamo je taj Trabzon isto specifičan, gdje je 200.000 ljudi grad samo, kao i Split, i oni jednostavno su često bili i prvaci i ljutili ove 15-20 miliona, da, Galatasaraj, Fenerbahče i Bešiktaš. Okušali ste se nakon toga i kao glavni trener u Austriji, Laska čini mi ste. Bio sam i u Lasku, 4 godine je ušao u kupu UEFA. Bili ste mnogo funkcija u životu, znači od samog terena, pored terena, aktivni ste u politici kao jedini nezavisni vijećnik grada Rijeke, sada ste dopredsjednik Orijenta. U čemu se najkomotnije osjećate, u kojoj ulozi? Pa naravno da je sport meni prioritet, ali naravno da se mijenjaju sa iskustvom i godinama, možeš i neke druge funkcije, ne samo igrač, pa trener, pa sportski direktor, pa još šire. To je jednostavno, ja tražim nove izazove i recimo najnovijim je ulazak u politiku koji je više dogodio se na nagovor nego mojom željom. Kako vam se sad čini taj politički život? Izvanredno. Ja sam jako zadovoljan da se mogu pozicionirati između ovih stranaka koje po meni velika većina hrvatskih stranaka radi ipak u interesu svome, stranačkom i osobnom, nažalost sa časnim iznimkama. A mislim da bi ulazak u politiku trebao biti isključivo rad za javno dobro. Da, vi ste tu namirisali među prostor između velikih i u biti pokušavate manevrirati. Pa ja mislim, čak sam i uspio, i u jednom momentu sam napravio amandman 2 milijuna kuna za Riječku bolnicu i time sam podržao proračun gradonačelnika Obersnela. Ja mislim da se može, ako se traži za gradsko dobro, javno dobro, a ne za svoje, a često je slučaj, čitamo i čujemo u političkoj trgovini, onda se mogu napraviti pomaci, čak i potpuno sam netko. Nije lagano i da nemam takva iskustva, vjerojatno bi me te stranke potpuno marginalizirale. Uspijeva mi, zadovoljno sam, imam dobru podršku i to mi je zadovoljstvo. Koliko vas je život i rad u inozemstvu izgradio i koliko ste toga donijeli tu u Hrvatsku, u Rijeku, koliko to osjećate svakodnevno? Puno me je izgradio, živio sam u 7 država, uključujući Hrvatskoj. Hrvatsku govorim 3 jezika. Nebrojena iskustva, 10 godina arapskih zemalja, tamo sam bio u jednom momentu i u društvu, vrlo blizu su bili treneri Kek i Dalić, 2011. recimo. Naravno da sam mnogo naučio i sva ta iskustva sam pretočio i kada sam bio u Rijeci i sada u Orijentu. Međutim, vrlo je teško to. Mijenjati neke našu, navike u Hrvatskoj. Vrlo je teško i kad sam bio direktor Rijeke, uveo sam mnogo stvari koje sam kroz evropske ove utakmice, 50 sam ih imao u klubu, htio napraviti, međutim otpori su nevjerojatni za banalne stvari i to je nažalost proces koji nadam se da će napredovati. Primjer, ja sam tada uvodio ugovore 1 godina + 2 sa opcijama, svi ste čudali, napadali me, to danas još uvijek nisu svi uveli, ali uvode, a na zapadu isključivo ne postoje ugovori 3-4 godine, osim na najveće igrače gdje se ne smije gubiti novac, nego se igrača motivira, tako da
dobije ugovor, ako bude dobar dobit će još drugi dvije godine, ali metoda mrkve i batine, jel? Da. Stimulans. Ali, dobro, vi ste upravo na primjeru Orijenta u biti pokazali da se neke stvari na mikrorazini mogu mijenjati. Dakle, pa evo da usmjerimo temu sad na Orijent, na ono što je aktualno, ali za početak skinuo sam jednu aplikaciju na mobitelu, teleportirat ćemo se sada na Krimeju ako nemate ništa protiv, pa ćemo nastaviti tamo raspravu o Orijentu. Evo, samo trenutak. Idemo. Evo, došli smo na Krimeju, poštovani gledatelji, nastavljamo našu diskusiju. Gospodine Koljanin, kada vidimo ovako ove tribine i sve što se radi i događa oko Orijenta, kao da je bila sudbina da se baš to dogodi u 100. godini Orijenta. Da, evo, tako je igrom slučaja. Smo ušli u klub. Prije svega, najvažnija je tu osoba meni koja je motivirala da ja uđem. To je, nije mi bilo teško motivirati jer sam rođen, tako reći ovdje, odnosno u blizini. Saša Matijaš, predsjednik njemački poduzetnik i hrvatski, koji je sa neviđenim entuzijazmom ušao. Mi ovdje imamo jednog zaposlenog u klubu. Radimo to zaista zdušno i volonterski. Radimo financijski održivo. I evo, baš se poklopilo da uđemo čak i u drugu ligu. Nije bio cilj u prvoj godini. Cilj je bio sportska stabilizacija i financijska još više. I uspio nam je to. Ne samo da ste ušli u drugu ligu, nakon trećine prvenstva vi ste na petoj poziciji. Ne znam jeste li vi to osobno očekivali, ali za nas sve vrlo ugodno iznenađenje. Pa mi smo, najvažnije kad imaš točnu ideju kako, zašto ulaziš u klub. Mi smo ušli u klub sa idejom da Rijeka ima dovoljno mladih igrača, grad Rijeka i ova okolica koji mogu imati jednu dobru stepenicu prema prvoj ligi i da to bude u ovom trenutku Orijent. To se pokazalo dobrim. Ja vjerujem da će još biti teško jer jednostavno prvenstvo je i dugačko, ali siguran sam da smo mi od sredine prema gore da možemo se pozicionirati sa tom, rekao bih, jedina momčad koja ima isključivo domaće igrače, ne zato što smo zatvoreni, nego zato što mislimo da je to dobra priča i dovest ćemo uvijek rado i sa strane, nude nam se kada to procijenimo. Da, pokazuje se kao uspješna priča za sad i pravi put. Što se tiče vaše omladinske škole, tu ste istaknuli nekoliko važnih strateških planova, jedan od njih, evo, možete nas upoznati. Pa prvo, u nastavku ovoga što je ovako lijepo uređena ova tribina, moram se zahvaliti gradonačelniku Obersnelu koji je zaista pokazao instinkt, prepoznao ovo sve i ovu proslavu 100 godina i licenciranje i uložio gradski objekt 1.300.000 kuna i napravio da je zaista to jedna sušačka ljepotica ovaj stadion. Ja sam rekao da nekoliko puta da je Orijent kao uspavana ljepotica koju treba samo probuditi jer je Orijent imao uspona i padova. Mi smo probudili, opet živi i navijači i simpatizeri je to prepoznaju. Međutim, ovaj naš strateški cilj, meni osobno, to sam više puta isto rekao, je važnije od ulaska u drugu ligu, da napravimo ono što 100 godina klub nije napravio, da jedno pomoćno igralište, ne samo za Orijent, nego za djecu Sušaka. Ovo je dio grada koji ima gotovo 40.000 ljudi, a ima samo jedno jedino igralište. I naša djeca treniraju na 6 lokacija, uglavnom u drugom dijelu grada. I to mislim da je, i jako me veseli da je opet gradonačelnik Obersnel, s kojim ja nisam ni politički uvijek na istom razmišljanju, ali ga izuzetno cijenim, da je prepoznao i da je najavio da će se na kampusu, to je, vidite, gore gdje se gradi bolnica, da će se napraviti jedno igralište koje bi služilo i za studente, ali isto tako i za djecu Sušaka. I mislim da bi mogli od sadašnjih 250 imati 500 djece, što je to velika funkcija da klub to drži. I dalje ostaje jedno. Mlada, zdrava, momčad, potentna sa 2-3 kao što imamo Berkovića, Gerca, Tadejevića, sa nekoliko sjajnih mladih kao Horovićić, Liber, Mulac, Črnko, Fatić, Monjac i već i nešto dalje. Apsolutno prvoligaški potencijal. Još nekoliko igrača ima i to nas jako veseli i znamo da smo na dobrom putu. Stanje s financijama, koliko je to zahtjevno i kako izlazite na kraj s tim? Mi kad smo došli u klub, Saša Matijaš kad je preuzeo kao predsjednik, klub je imao 400.000-500.000 kuna proračun. Mi sada imamo 2.400.000. Nema javnog novca, ne tražimo javni novac, to je u Hrvatskoj raritet. Znači, imamo 88.000 kuna od grada Rijeke. Ne kritiziram grad Rijeku, nego jednostavno su kriteriji takvi. I mislim da se javni novci mogu tražiti u klubovima isključivo za omladinsku školu i za infrastrukturu. Zato mi tražimo da nam daju, da nam pomognu za infrastrukturu, za umjetnu travu stadiona kampusu,
A novce moramo priskrbiti sami. Ako nismo sposobni da priskrbimo, moramo biti u trećoj ligi ili u četvrtoj. Ja nemam problem da Orient bude u četvrtoj, ali ne možemo tražiti novce poreskih obveznika da bi ostvarili moje ili predsjednikove ambicije. To sam jasno i nekoliko puta rekao i kao nezavisni vijećnik u gradu Rijeci. To je raritet, svi traže klubovi, isključivo traže novce i ne misle kako ih sami dobaviti. I u tome je Orient sigurno velika rijetkost. I drugo, mi smo toliko financijski držimo da imamo biznis plan, nisam siguran da ga još netko ima od sportskih klubova uopće u Hrvatskoj, i isključivo trošimo ono što možemo. Predsjednik to radi njemačkom rukom jer u Njemačkoj ima firmu i to je jedini način da ne uđeš u dugove, i zato smo mi na nuli, zato je svakog malena i skromna naknada je svakog 10. u mjesecu. I to je, mislim da je to putokaz, i to je, mislim da je u tome Orient isto bi mogao pokazati drugima da se može tako funkcionirati. Mnogo je teže tako. Za kraj godine planirate jednu svečanu akademiju, sprema se i monografija povodom 100 godina Orienta, i s obzirom da Vatreni dolaze u Rijeku u studenom igrati, nadamo se i pobjednički zatvoriti ovaj kvalifikacijski ciklus, postoji šansa da upravo ovdje na Krimeji povodom 100 godina ugostite i hrvatsku reprezentaciju. Mi se tome nadamo, i u početku godine smo razgovarali sa vrhom HNS-a. Idealna prilika bi bila sada, ali naravno to ovisi isključivo o tome da li će stručni stožer Zlatka Dalića, s kojim sam ja u kontaktu, da li će moći uklopiti u ovu izuzetno važnu utakmicu. Da, odigra se jedna utakmica 7 dana prije prijateljska, da popunimo i da napravimo krunu ove proslave. Mislim da bi to bilo i sjajno uigravanje i zagrijavanje navijača za Slovačku. Da naši Vatreni vide da će ovdje biti itekako podržavani i dočekani, i da pobjedi se Slovačka. Evo, nadamo se tome. Ako se to poklopi, to bi bila kruna ovoga sa ovom akademijom i sa izdavanjem knjige. Idemo u sljedećih 100 godina. Tako je, nadamo se da ćemo i mi doprinijeti ovim razgovorom i praćenjem Orienta i njegovih aktivnosti. Vama hvala, naravno želimo vam sve najbolje u narednih 100 godina. Poštovani gledatelji, vidjeli smo kako to izgleda kada se gradi jedna održiva, normalna priča što se tiče nogometa. Nema ih mnogo u Hrvatskoj, ali ima ih srećom sve više. Time smo zaključili ovaj dio sa Krimeje u društvu gospodina Marinka Koljanina. Za ovaj tjedan toliko.